Dobra, dobrý ľudí, budeme vymeniť ty. Nalazíme sa v Loch Nessu. Tražíme Bigfoota. Ne! Pás mi otišiel upravo u jezero. Prečo dođi gore? Skaka paň. On by sa kúpal, njemu kiša ne smeta. Uglavnom mysleli smo snimiti ovdje u Fužinama jedan serijal, odnosno jednu epizodu Olimpijade, međutim kiša nam to brani. Tako da ćemo morat opet gnjaviti susjede i lajati u stanu. To je to, video u 18 sati na mom YouTube kanalu. Cijeli video, a ovdje ćemo, ajmo reći, izrezati nekih minutu koliko stane na TikTok. I to je to, zapratite nas, podržite nas i vidimo se. Morali smo ga staviti na povodac. Jer to što skače unutra. On bi se kupao. Aris. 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 Nuškavac. Idemo. Tu smo trebali snimat Olimpijadu. Međutim, kiša nam to ne dozvoljava. Dobar dan, dobro ljudi, benvenuti. Evo nas, nalazimo se u Lokvama, točnije na Lokvarskom jezeru, odnosno pored jezera. Tu ćemo snimiti treću epizodu Ares Olimpijade, zahuktava se. Znači, ovo su nam natjecatelji. Evo, ovo su im profili na TikToku, pa ih možete i zapratiti. Znači tu, znači, sjedi, čekaj. Znači, dodijelili ste crvenu boju X2X, Elena je plava, koju loptu donese dva puta prvu, ta osoba prolazi u dalje natjecanje. Čekaj. Pa možemo započeti. Evo, neću birat loptice. Sada. Isprema lijepi, a? Lijepi ima, ispreman. Čekaj, sjedi, sjedi. Kruži. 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 Donesi lopet. Donesi. Tu donesi. Tu. Bravo, pusti, pusti. 1-0 za Elenu. Bravo, hvati. Dobre, tu. Pusti. Pusti. Znači, imamo 1-0. Tu dođi. Tu. Sjedi. Čekaj. Druga runda. Možeš li doći malo bliže da vidimo? Sada ću ih hodio u lišće da mi ne bježe dole. Znači tu jezeru. Sjedi. Sjedi. Ti spreman? A? Ares. Kruži. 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 Kruži, kruži. Bravo. Kruži, kruži. Kruži, kruži. Donesi lopticu. I opet plava. Tu donesi. Bravo. Pusti. Pusti. Eto, gledaj, vidjeli ste 2-0. Glatka pobjeda. X, nix. X, nix, nix će proći dalje. Ništa, Lena prolazi dalje, vidjet ćemo s kim će se ona boriti u daljem natjecanju. Ovo je za nas, zapratite, dajte podršku. Gledajte dalje. Pratite nas na TikToku i na YouTubeu. Mene, Aresa, bravo, ljepi. A mi idemo još malo u Lokvarsko jezero, malo se okupat. Možemo se ići kupat, ljepi. I to je to, hvala. Evo, kao što ste vidjeli, znači Elena ide dalje. Ares je dva puta odabrao njezinu plavu lopticu. I time ona prolaži u dalji krug. Na TikToku ću izbaciti skraćenu verziju ovog videa. Pa mi u komentarima, znači na TikToku, napišite koje sljedeći TikTokere bi voljeli vidjeti da se natječu
znamo ko je prošao dalje. Znači za sada Barbie Afrika, Iso i Elena. Zapratite ih sve, veoma vedri, mladi, dragi ljudi. Mi ćemo i dalje snimati, zabavljati vas. Naravno, olimpijada traje i dalje. Znači, u sljedećem krugu natjecanja uvodimo novitete. Znači, bit će malo drugačija, odnosno kompliciranija igra, odnosno kako ćemo odlučivati pobjednika. Prvi krug je za sad ovakav, znači Dares odabere lopticu dva puta i koji odabere taj TikToker pobjeđuje, no kako se budemo bližili finalu, bit će sve bolje, kompliciranije, znači metode odabira pobjednika.